Visoko iznad blistave rijeke Drine, gdje historija šapuće kroz drevno kamenje, a vjetrovi nose priče prošlih stoljeća, stoji čuvar vremena, Zvornička tvrđava. Poznata lokalno kao Kula grad, ova veličanstvena utvrda nije samo skup ruševina. Ona je živi svjedok otpornosti, svjetionik koji nadgleda stratešku raskrsnicu Bosne i Hercegovine. Više od 800 godina Kula grad bdije nad krajolikom, njeno samo postojanje isprepleteno sa plimom i osjekom carstava. Njen dominantan položaj, smješten na obroncima planine Mlađevac, nudio je neuporedivu tačku gledišta, čineći je ključnim čuvarom drevnih puteva i vodenih tokova regije. Zamislite nebrojena putovanja, užurbanu trgovinu i tiho bdijenje koje se odvijalo unutar i oko ovih impozantnih zidina. Ali kakve priče krije ovo vjekovima izbrazdano kamenje? Izgrađena krajem 12. ili početkom 13. stoljeća, tokom turbulentne ere srednjovjekovne bosanske države, Zvornička tvrđava je svjedočila usponu i padu različitih sila. Od bosanskih banova i kraljeva do ugarskih plemića, a kasnije i Osmanskog carstva, svaka epoha ostavila je svoj neizbrisiv trag, oblikujući tvrđavu u slojevito arhitektonsko čudo koje danas vidimo. To je mozaik različitih stilova gradnje, od kojih svaki odražava poglavlje u njenom dugom i dramatičnom životu. Tvrđava je pedantno podijeljena na 3 različita dijela: Gornji grad, Srednji grad i Donji grad. Svaki dio je služio određenoj svrsi, od komandnih vidikovaca i stambenih prostorija do odbrambenih ispostava koje su čuvale prilaze Drini. Ovaj složeni dizajn mnogo govori o sofisticiranom vojnom inženjerstvu svog vremena, svjedočanstvo predviđanja njenih graditelja. Dok se spuštamo niz padine koje obavijaju Kula grad, pred nama se otvara jedno posebno mjesto. Vječna počivališta onih koji su nekada hodali ovim tlom. Staro mezarje Zvornika, tihi svjedok prolaznosti života i trajnosti vjere, proteže se pod drevnim zidinama. Svaki nišan ovdje, svaki kamen nosi sa sobom priču. Priču o životima provedenim pod sjenkom tvrđave, o generacijama koje su gradile, branile i živjele po principima čvrste vjere. Ovo mezarje je više od samo mjesta ukopa. To je historijska knjiga pod otvorenim nebom, gdje se prepliču sudbine i sjećanja. U islamu, mezarje je mjesto podsjećanja na konačnost ovozemaljskog života i vječnost ahireta. Allah uzvišeni u Kuranu kaže: svaka duša će okusiti smrt. Ova istina, vječna i nepromjenjiva, potiče nas da razmislimo o svrsi našeg postojanja, o prolaznosti i o trajnoj vrijednosti dobrih dijela. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio: posjećujte kaburove, jer vas oni podsjećaju na ahiret. Ovaj hadis nam govori o važnosti suočavanja sa činjenicom smrti kao motivacije za bolji život. A tamo, u dolini ispod, pružajući se prema nebu kao prsti molitve, stoje minareti. 5 minareta, simboli vjere i trajne prisutnosti islama u Zvorniku, podsjećaju nas na duhovni puls ovog grada. Svaki od njih svjedoči o bogatoj duhovnoj tradiciji, o džamijama koje su vjekovima bile centri zajednice, mjesta gdje se spajalo ovozemaljsko sa vječnim. Ovi minareti nisu samo arhitektonski elementi. Oni su svjetionici nade, simbol. Uzvodno od Zvorničke tvrđave, tamo gdje se Drina širi u mirno jezero, leži Divić, mjesto čija ljepota oduzima dah
i čija je historija duboko urezana u identitet ovog kraja. Divić nije samo slikoviti pejzaž, to je priča o ljudima, o zajednici, o snazi prilagođavanja i o vječnoj vjeri. Ovo područje, okruženo vodom i zelenilom, vjekovima je bilo dom brojnim porodicama, svjedok mirnog suživota i teškog rada. Priča o Diviću je priča o trajnosti. Iako je pejzaž oblikovan izgradnjom zvorničke hidroelektrane i stvaranjem jezera, duh zajednice opstao je, prilagođavajući se novim uslovima. To je lekcija o otpornosti, o sposobnosti čovjeka da pronađe ljepotu i smisao čak i u promjenama. Kuran nas uči, Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok oni sami sebe ne izmijene. Podsjeća na našu odgovornost da aktivno radimo na poboljšanju, da se prilagođavamo i gradimo bez obzira na vanjske okolnosti. Kroz generacije, Divić je bio mjesto gdje se cijenila komšijska solidarnost, gdje su se dijelile radosti i tuge, gdje se njegovala tradicija. Poslanik Muhamed, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim porodicama, a ja sam među vama najbolji prema svojoj porodici, bilježi Tirmizi. Ova mudrost nas uči da je srž istinske vjere u dobrosusjedskim odnosima, u brizi za druge, u stvaranju harmonije unutar zajednice. U Diviću ta se vrijednost živjela i prenosi se dalje, kroz ljepotu okoliša i toplinu ljudi. Divić danas stoji kao simbol mira, prirodne ljepote i ljudske izdržljivosti. To je mjesto gdje se priroda i historija susreću, gdje se sjećanja čuvaju i tako. Putovanje kroz Zvornik, od drevnih zidina kula grada, preko tihih mezarja i ponosnih minareta do mirnih obala Divića, otkriva nam mnogo više od same historije i prirodnih ljepota. Ono nam otkriva duboke, univerzalne vrijednosti koje su vječne. Učimo o snazi otpornosti i prilagođavanja, kao što je kula grad stajala vjekovima i kao što se Divić prilagodio novom životu. Učimo o važnosti sjećanja na prošlost. Naša posjeta nas uči i o neprocjenjivoj vrijednosti zajedništva i komšijske ljubavi, principima koje su živjele generacije u Diviću i širom Zvornika. Allah uzvišeni nam u Kuranu poručuje: i pomažite se međusobno u dobročinstvu i bogobojaznosti, a ne pomažite se u grijehu i neprijateljstvu. Ovaj ajet je poziv na solidarnost, na gradnju društva temeljenog na međusobnom poštovanju i podršci. Poslanik Muhamed, sallallahu alejhi ve sellem, nas dodatno podstiče rekavši: vjernik je vjerniku kao građevina, jedan dio podržava drugi. Neka nam priče Zvornika budu inspiracija da cijenimo naše nasleđe, da gradimo bolje sutra, da živimo u miru i slozi. Neka nas podsjete da je ljepota u raznolikosti, snaga u zajedništvu, a vjera u srcu svakog iskrenog nastojanja. Zvornik sa svim svojim blagom stoji kao živi svjedok svih ovih vrijednosti, pozivajući nas da ih prihvatimo i živimo.